Jo, what's up ljudi, dobrodošli ovog puta u novi serijal na kanalu. Pričao sam na prethodnim live streamovima da će naredni serijal na kanalu biti prelaženje igrice Amnesia The Bunker koju upravo ovdje na vašim ekranima gledate. Dakle, skinuo sam igricu, odnosno kupio sam je preko Steama za nekih 25 evrića. Pre samo nekoliko sati pokrenuo sam igricu da testiram da li može igrica da mi radi na ultra detaljima i radi bez greške, tako da super. Igrao sam možda samo 1 minut, ugasio sam i rekao Deni, sad je pravi trenutak ovo da snimaš. Dakle, The Bunker, jednostavno igrica koja je smeštena u vreme Prvog svjetskog rata. Kontam, budimo se u ovom bunkeru i onda imamo amneziju, ne znamo šta se izdešavalo, izgubili smo pamćenje i naravno amnezija, horror igrica, vrlo poznata, vjerojatno će nas neka čudovišta juriti dole u tom bunkeru. Dakle, kontam da igrica ono horror, survival i pitaj boga što je u pitanju. Dakle, prešao sam onaj prvi ikada Amnesia The Dark Descent, Machine for Pig sam igrao doduše nešto vrlo kratko, nikada ga nisam prešao. Da li izašlo nešto posle Machine for Pigsa nisam siguran, ali uglavnom ljudi, bacite like, bacite subscribe, jednostavno idem na new game i kao što sam rekao, igrao sam samo 1 minut bukvalno i ništa, ono fazon, niste ni propustili, tako dalje. Nalazimo se negdje na nekom ratištu, dakle mi smo neki vojnik ovdje, znači ljudi bacite like, molim vas. A Deni snima ovo pola 4 ujutru. Bravo Deni, baš si našao vreme kada ćeš da snimaš horror igricu, svaka ti čast brate. Tako da video sam samo da početak igrice je ono na nekom ratnom bojištu, neko se roka, ne znam ni da li smo Amerikanac, Englez, Nemac, možda ne bi bilo loše da smo Švaba brate, ono, nemam pojma brate. Tako da kaže, čerta armija Treće republike, Francuske. Sredom da Francus... Okej. Desi. Ne vidim te. Ništa, idemo kroz rovove, a? Okej, imamo pištolj. Ali nema municije, brate. Na Q i na E, okej, ovo je kao onaj prvi Amnesia The Dark Descent. Inače, Amnesia The Dark Descent je izgurala PewDiePie-a. PewDiePie se toliko probio zbog te igrice, je to strašno. Šta se tebi desilo? Okej, znači iste su komande kao u Machine for Pigs i Dark Descent, da. I ako on to možemo stavimo na glavu, što je ovo? Dobro. Kaže, držiš R? Ne zezaj me, brat. Ne zezaj. Jedna ova zelena kutija vam je jedan metak. Imam samo 3 metka u ovom čudu. Što je ovo? Kako da otvorim? Oooo! Ovo radi, brate. Još ja kontam sigurno nisu ovaj blok stavili ovdje bez veze. Gdje su neprijatelji? Dobro. Čekaj. Ne! Hvala ti puno, brat. Čekaj. Gdje mi pištolj? Na R. Kako se ona beše? Imam 1 metak samo. Se pomerim. Ajde. Skočim. Kao neka švaba. Dobro. Držim tab, vidim koliko sam povređen. Aha. Dobro. Dobro, ima li ovdje nešto? Nema ništa. Bio bi red da se nahilem, a? Čekaj, zatvori ovaj vrat. Zatvori ovaj vrat. I ovako, ne može niko doći. You just picked up an item that can be used for crafting. Pick up the other... Aha, znači ova dva, ako spojimo... Cool. Znači, držiš ovako i levi klik da se nahilemo. Wow, pazi kako se mi hilemo ovdje, brad. Kao stavimo zavoj i već smo dobri. Dobro. Ja to vidim granate ovdje, druž. Da, ja to vidim granate. Dobro. To nam ne treba, evo dalje. Kako da prođem, čoveč? I ovo treba se razbije. Ne, treba mi nešto teže. Nešto teže mi treba za ova vrata. Ne, vraćaj. Šta da uzmem, brat? Nešto se pokupi ovdje. Nema, a znam. Znam. Daj ovo. Gledaj, otvori mi vrata. Sad ću da polupam vrata, ako može s ovim džakom peska, nemam pojma. Sad kad ne može, druži. Bacim ovu bombu na vrata, raznesem ih. Ne mogu ja dobacim, bret. Nema šanse, bret. Nije ovdje da mora sa granatom. Čekaj, zaglavio sam se. Gde su tu moji, brate, vojnici? Aha. Još jedan metak. Daj, stavi taj metak. Imam 2 metka, druže moj. Znači, ja sam Francuz. Ovo je nešto fazom Francuska... protiv Nemaca. Ovo bure možda. Doktor, baš sam doktor. Dobro. Ne granate, ne granate. Ne! Ne! Gde si, Lambert? Evo me dole. Pa šta treba da radim? Lambert! Da, inače u Prvom svjetskom ratu se dosta koristilo hemijsko oružje, ove... otrovi, tako dalje. C'est la vie. Šta se dešava, vrat? Nešto mi je zamućen pogled. Smo mi preživjeli? Jesmo? Te. Imam 1 metak. Imam buraz 1 metak. Nema neko da je ustao od vas, brate. Ljudi, držite gaće, ovdje ne znam šta može sada da mi iskoči. Šta je ovdje? Šta mu se desilo? Then I'm going to get you out of here. Alo, Harry Potter, diži se bre. Šta se događa? Ajde, Harry Potter, ne zajebavaj. I'll get you back to safety. Just hold on to me. Ovdje će 100% neka čudovišta će nas pojera, ili ovi će da ustanu, brate. Ništa, idemo mi polako. Oj, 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 oj. Pa gdje da idem, brate? Lambert! Je li umro Lambert? Ljudi, je li mi igramo igricu, ono, Drugi svjetski rat? Rokačina ili je horror igricu u pitanju? You are now on your own. Learn, adapt, experiment and survive. Aj, jel, kaže sada smo sami. Pa nije kao da smo bili sa nekim od... u ovom intro u igrici, bukvalno. Pa da, budimo se u nekom bunkeru. Jao, sad počinje svašta od... Sad počinje svašta. Imam neki osjećaj. Budimo se sa kreveta. Kako smo mi uopšte dospeli ovdje, bre? You can press and hold T. Aha, ovako, kao možemo da zoomiramo. Dobro. Uf. Ha. Dobro. Imamo papir neki. Znači sve što može... Aha. Ajde pročitamo. Što bismo čitali, brate, od početka da možemo pratimo priču? Znači ja se zovem... Soldat. To znači vojnik na francuskom. Stvarno nemam pojma. Clement... Admitted to medical treatment following events 9. jula. Smo zatražili medicinsku pomoć. Personal effects held in the storage locker. Storage locker? Može to da se nađe. Pacijent remains in weak coma state, will respond to stimuli, but only for brief periods of time. When last roused, he reported no memory of recent events. Pa da, znači ne možemo se presetimo prethodnih dešavanja, što znači da imamo amneziju, logično. He had trouble recalling even his own name. Nisam mogao se setimo našeg imena. Most likely due to severity of initial head trauma. Will continue to monitor. If status does not improve in a week's time, recommend transfer to Saint Etienne, kako se ovo već čita, for neurological tests. Signed Dr. Josinski. Dobro. To smo shvatili. Ima nešto se možda pokupi ovde. Nema. Ne, ostavit ćemo lampu, ostavit ćemo lampu. Nemoj me nešto povjeri ovdje, makaze. Ne može. Nisu nam korisni, joj. Joj. A neku lampu da dobijemo? Evo flashlight. I pismo. Čekaj, prvo pročitamo pismo, prvo pismo. 9th of July, 1700 hours. I'm in a state of agony. It cripples my body, captures my mind, bleeds my soul. This thing I've done, this thing. Šta sam uradio? It is lunch in the mess hall currently. The thought of eating repulses me. Al ne kontam šta sam uradio? Šta sam uradio? Pa ovako čitam. Dobro. Hold down F to charge the flashlight, but be careful not to make too much noise. Dobro. Jo, ova lampa pravi zvuk, druže. All the photos that you pick up can be found under the photos tab. I šta smo našli, brate? Šta je ovo, druže? Pa šta je ovo? Pa ne rade se ljudski eksperimenti nad ljudima u... U bunkeru. Majko draga. O, još jedan papir. Čekaj, da imamo šta smo ovdje našli. Čekaj. Autopsy of Reynard. Body of Sergeant Reynard. Ko je taj? Multiple lacerations. Chest cavity torn to shreds. Every rib cracked, skull cracked open by repeated blunt force trauma. Who could have done this to him? Znači, neko je tako brutalno stradao ovdje. I kao ne znam se komu je to uradio. Pa sigurno neko čudovište koje se nalazi u ovom bunkeru, brad. I nadam se da nećemo... Ajma katanac, nadam se da nećemo odmah da naletimo na njega. Ovo mi djelo je suviše otvoreno, brad. Aj, odi. Ja, šta je ovo? Mess hall. Pa da, evo, francuska zastava. Ove rupe mi se ne sviđaju. Nema ni šta se pokupi ovdje, brati. Joj. Ovdje je krv. Ovdje nešto ima, ljudi. Zezaš. Prazan je. Što hoće da ga... Našao sam neku... Šta sam ja ovo našao? Meat. Expired meat shall not be consumed by soldiers. Battery used to attract rodents and other bunker pests can be thrown. Aha. Čekaj. Čekaj da reloadem, vrat. 2 metka imam samo. Brate, šta da gubim da ga ne bi pojelo ovo čudovište, pa... Buraz, ja... Da mi završimo naš video ovde, ono... Molim? Kroz ovu rupu ga je odnelo. Druže! Jao, brate, pa meni... Čekaj, brate. Daj ovu svetiljku da napumpam, brate, da imam neko osvetljenje. Čak ima onaj katanac, mislim da može se... Da može se razbije ovo. Žrtvovat ću ja metak, ajde. Čekaj. Da li sam omašio? Ček, svetlo. Administracija. Da sam omašio prvi metak, druže. Čekaj. Šta je ovo? Ne može se prođe ovdje. Kakav sam indijanac, ja promašio prvi metak, brate. Zatvori vrat. Nemoj mi... I ovo. I ovo zatvari. Može se upali. You can save your progress by lighting this lamp. Nice. O, kad ima svetla, meni je omah lakše. V. Batiste. Koji si ti, brati? V. Batiste. Koji si ti, druži? Ajde da vidimo koji si, brati. Note from the clerk. When processing deceased soldiers, please check the reverse side of their ID tags for any messages, symbols or locker codes. Aha, znači ovdje iza nije bilo ničega, znači nema ništa. These are to be wiped clean before the tag is preserved and recorded. Neki head clerk. Ok, znači ako budemo našli ova čuda, vjerojatno ima neka porukica iza. Šta je ovo? Use this box for storing things from your inventory. Znači možemo da neke stvari ovdje ubacimo. Ovo je fuel, gorivo. Imamo flashlight, pištolj i pokvareno meso. Vjerojatno možemo pokvareno meso da koristimo kao neki mamac da oteramo čudovište što dalje od sebe. Granata. Ovo ne znam šta je. I klot. To znamo da možemo da pravimo bandaže ili šta već. Šta je ovo? Flare. For use when in need of aid, signals with its brightly burning and loudly hissing flame can be thrown. I evo on mapa. Znači mi smo vratno ovdje na crvenom. Ovdje. Prate, mapa je ogromna. Čekaj. Ima li ovdje šta? Opet neki note. Ovo je gorivo. Ovo da otvorimo. Dobro. Vidimo šta smo sad pokupili. Notes. Čekaj, ovo smo sve pročitali. Ili, brate, sam ja čorav. Brate, smo ovo sve pročitali. Aha. Update to all medical and mortuary personnel. Znači, problem sa nekim pacovima. I kaže da napadaju svako mrtvo telo i da dolaze poranjene. Znači ako smo ranjeni napašće nas pacovi, znači moramo se hilujemo. Tela svih preminulih ratnika, odnosno vojnika, moraju biti spaljena da ne bi dolazili pacovi. Fills my soul with pain but burning the dead. Da, znači moraju, to je to. Znači moramo i o tome vjerojatno da... neću dole da idem. Neću ja u podrom, druž. Ja u podrom ne idem. Ok, brati. Moramo u podrom, a? O, ne. Čekaj, lampa. Generator. Ljudi, obavezno bacite like na ovaj video. On mrtav čovjek. Kompas neki. You can power the generator by filling it with fuel and pulling the lever. Ok. Dobro. Ima ovdje dosta goriva. Ajde čekaj, prvo da pročitamo notu, ovo je nešto bitno. Do not light any fire, znači ne treba da palimo nikakvu vatru blizu goriva da će da bude eksplozija. Ni da opalimo nikakav metak, for God's sake, dobro da se ne palimo cigare. Da, znači ono, ništa specijalno. Kako sada, brate, vjerojatno treba se sipa gorivo. Aha, Aha. Čekaj, aj do kraja, aj do kraja. Sipaj bre ovo do kraja. Ne više. Aha. Q, free looks. 4818. Znači, verovatno ima neki svoj locker room gde možemo neke stvari da pronađemo, što je ono vrlo dobro. Samo da sipamo mi ovo gorivo do kraja, vidio sam tamo još neki kanister da postoji. Dobro. A daj, nije valjda moram jedan po jedan ovako, mi je pun inventorija. Inače, ne znam koliko će nam epizode trajati, očekujem između 30 i 40 minuta svaka da bude. I ajde još ovaj da tresnemo unutra. I da upalimo generator. Možda nisam trebao ovaj, brat. Možda nisam trebao ovaj. Mislim da sam bio prenapunio. Cool. To nama sat vremena traje cijeli generator. Sat vremena? Okej. Da sam mogu da se otvore ova vrata. Ajde da proverimo. Šta je ovo? Ne, čekaj. Čekaj, mi smo dobili onaj kod. 4818. Znači, to je ovdje. 4818. Evo ga. Ja sam mislio treba struja za ova vrata. Ajao. Exit. Ajdemo prvo exit. Nema ništa. Šta kažeš? Ha, kako otići odavde? Njih sam vidio jednog čoveka satima. Vratno sam posljednji. Nadam se da ima barem još nekoga ovdje. Tako da ti ostavljam ovo pismo. Ovo je jedini izlaz napolje. I treba opet da se raznese da bi moglo se prođe tuda. Dinamit se nalazi zaključan u arsenalu. Znači to je neki vjerovatno deo mape koji se zove arsenal. A detonator, handle, se nalazi negde u Roman Tunnels. Bože me sad čuje, brati. Pa gde su mogli dalje da sve to sklone, brati? Dakle, okej, brati. Okej. Pa kako ne mogu se provučem ovuda, pa nemoj me zezati, molim te, brati. Pa nemoj me zezati, ne mogu tu... Bože me sad čuje. Čekaj. Assign hotkey. Aha, kids. Ovo je dvojka. Meso neka bude četvorka, ovo neka bude trojka. Ovo neka bude ništa, prosto. Pali mi svetlo. Soldier quarters, mission storage, communications prison. Jao, ko čujem zatvor, prison, već mi nije dobro. Ko zna šta se tamo nalazi? Ok, ono bure što će da eksplodira. Ovo ne možemo da otvorimo. Gas. Ništa. Divno, divno, brati. Baš super. Ne može vjerojatno ni ovo, a? Ne može. Znači, vjerojatno će nam tražiti, brate, da nađemo zamenu za ovo čudo. Opa! Možda možemo ovako da uđemo. Ste čuli? Braćo, čuo sam nešto. Pa to da nema ništa. Papir? 9th of July. I do not know the time, but dusk has fallen and still, of course, no word. When I asked the sergeant, he shrugged. Ovo ja pričam, znači ovo je moj žurnal kao. These fools around me, laughing, drinking, arguing. Do they know what I've done? A šta sam uradio? Do they suspect it? I feel they must all be guilty of something. And yet, they laugh, drink, argue. God knows what I've done. I wonder if his judgment could be worse than my own. Ne razumijem. Ajde, vjerojatno ćemo skontati kasnije ako smo nešto ono upropastili. E da, čekaj. Gledaj šta je lokera ovde. Slika neka. Pogledat ćemo sliku. D. Bardin 6280. Ko je Bardin? Ko je Bardin ovde? 6280. Bardin, Bardin, Bardin. Evo ga. 6280. 6 2 8 0. A, metak. I health shot, brate. Nije health shot, nego kako se ovo zove? Za health. Čekaj, prvo ovo da napunimo. Odlično, Deni, imaš samo jedan metak. Odlično, odlično, samo jedan metak. Jel imamo, brate, fotografiju? Okej. I kodove, i oba smo iskoristili. Dobro. On se pokupi nešto ovdje. Opet ovo za helte, okej. Za druge strane, nema ništa, brate. Čekaj, omašili smo. Brate, vidite mi, za sada deluje zanimljivo. Kontam još da svada neće juriti neko čudovište. Ali samo da probam da skontam ovaj sad. Da li nam ono govori da nam je... Čekaj, imamo još oko 50 minuta fore da istražujemo, jel to hoće ovaj da mi kaže? A, to su ona vrata što sam zblokirala sa početka. Valjda. Čekaj. Da, to su ona vrata što sam sa početka blokirala. Ajde, ne, F, drži F. Tako je, druže. Tako je, nek imamo struje, bre. Ima nešto da nam ne treba ovdje. Ajde stavimo, aha, ovo nam je na 4. Bukvalno, znači, ne znam, ovo meso mi nije jasno šta treba da se radi s njim. Nema ljude šta da se pokupi. Arsenal, ej, pa tu treba da idemo, brate. Tu treba da idemo, a? Officers Quarters Maintenance. Joj, ovo mi se ne sviđa. Peš tamo. Žubart. Ste čuli korake? Šta je ovde dole, brate? Čekaj, evo još jedno pismo ovde. 2 pisma. Daj da vidimo, brate. Aj sad da ne čitam sve ovo živo, brate. Pusti, žuber. Pusti me, žuber. Nemoj da me sad smaraš, žuber. Treba, bre, izaći napolje iz ovog pakla. Možda se štekamo. Aha. A, viš kad nas napadnja kuđu u sobu, možda se uštekamo ovako ispod stola. To mi se sviđa. Ništa, ako nas nešto pori, ulećemo ovdje, zaključavamo se. I to je to. Opet fotografija neka. Dobro, tu su ovi radnici. Aha, to je taj Roman tunnel. Vidite, neke kao kipovi neki. Dobro, i imamo notes. Engineers have broken through our storage area and into the old Roman tunnels. There is... Gde je to? Kako se ide da tamo, brati? Kako se da tamo ide? Ovo ćemo sve da otvorimo. Ako nas nešto povjeri da mogu da uletim samo unutra, a ne da naletim na zaključana vrata, brati. Nema ništa. Prazno, prazno. Opa! Dobro. Gorivo. Mislim da će nam trebati gorivo. Ono gorivo se u generatoru troši. Šta možemo da bacimo od ovog? Pocket... A ne, ne, ne. Bacim, brate... Pa, realno u bandažu. Šta će mi imati bandaž? Zdravi smo kod Ren. Ovo ne možemo da pokupimo. Okej. Vratit ću se na ova ista vrata. Blanšet. Druže, ja mislim da će ovdje nešto eksplodira. Nešto se čulo, brate. Nešto se čulo, ste čuli, ljudi? Dobro što sam skonto onu granatu, brate. Joj. Sad kad otvorim vrata, kad mi izleti ovo čudovište. Daj mi pištolj. Imam jedan metak imam, braćo. A nije iznad nas. Beži. Ja ovdje imam vrata se uštekam. Opet gorivo. Jao, ko je gorivo? Pusti me goriva sad, ma neću ni ovo. Metak. Imamo drugi metak. Čekaj, dubacimo metak u pištolj. Joj, ako me nešto ovdje pojuri. Čekaj, ovdje smo bili. Jao, brate. Jao, ovih koridora, druže. Druže, stavim ja ovo bure ovde, u slučaju da izlaziš iz rupe. Da ga zagledim. O, ovo neki prolaz. Može se prođe, brate. Aaaa! Delisle, šta si ti uradio ovde? 8958, njegov... Kod? Našli smo njegov note. Larue. Dobro. Ovo ću ja čitam kad budem, brate, završio sa snimanjem, čisto da znam šta se dešava. You can now carry more items. Opa, hvala Bogu, brate, malo mi je inventory bio pretanak. Nice, thank you. Pokupi sam još nešto. Nice, odlično, još jedan metak. Oma mi da ga ubacimo za svaki slučaj, ako me nešto pori, sine, vrištaću. Dobro. Glupo što ovaj... Opa! Aj jao, čekaj, šta je ovo? Opet granata, brate, opet, pa ko je stavljao, bre, ove zamke? Nešto se čulo, braćo. Čekaj. Meso, čekaj, pa ovo smo se vratili na početak. Zapravo i nije loša kad smo se na početak vratili, jer ovde možemo da uđemo u ovaj naš safe room, bret. Pa otvori mi. Ne zezaš da ja nisam otvorio vrata, brat. Ja nisam otvorio samom sebi vrat. Pa ja sam se zaključao ovde unutra. Daj bre, upali ovo. Progress saved. Nice. Sačuvali smo se, a? Koliko imamo goriva? Na pola. Sipamo još, brat. Sipaj, bre, da napunimo do kraja, bre, da kijemo svetla. Nek se ima, bre, tako je. Tako je. Kontam da mi ovo gorivo neće trebati dok budemo hodali ovim tunelima, tako da možemo gorivo ovde da tresnemo, iskreno. Mi možemo ovaj jedan fler. S ovim sam zadovoljno što imam sad kod sebe, iskreno. Čekaj, tamo smo sve istražili, treba nađemo ono čudo okruglo što treba kao da se vrti. Čekaj, ovde, ako se ja sećam, ova žica i podrum neki. Aha! Briljant! Isuse dragi, znači zvukovi u ovoj rici su brutalni. Opet papir, opet gorivo. Šta je, ne može se... Okej, bla. Kako ja prođemo ovde? Ajao, znači treba nam nešto za uklanjanje ovog lanca, brat. Ništa, uglavnom imamo kodove za ove, kako se zovu, lokere Delislea 8958, to ćemo odemo kasnije, samo da preskočimo ovo za početak. Dobro, tu smo bili. Sad bi trebalo ovde levo da idemo, ovde još nismo išli. Koliko se... Uplaši me, brate. Kako se zoveš? Furnier. Dobro. Pismo. Još jedno pismo. Neka crvena kutija nečega, ne znam šta je u pitanju. Imam neki utisak kao da je ovo čudovište. What the hell, brat. Kako se čuje. Nova slika. Divna, nečija ruka. I ulica kada ovo čudovište iznad nas. Bože me sačuvaj, brat. Jako... Šta je mene nateralo da igram ovo? Šta je mene, ljudi, nateralo da ja ovo igram? Ne mi izlatiš kroz tu rupu. Okej, ovdje smo bili. Ovo smo istražili. Imamo još sobu od Reynarda. Znači, moramo da raznesemo vrata. Nemoj, Deni, domašiš metak, molim te. Pismo. Nešto. Gorivo. Flaša neka. Pismo. Ništa. Granata. Hoću granatu. Hoću granatu. Šta da izbacim, brate? Hoću granatu. Izbacit ćemo... Radi ovo. Brutalno. Čekaj. Majko moja. Majko moja sveta. Gledaj. Ako nas nešto napadne... Idemo za content. Trči, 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 trči. Gde je lokiru? Ovdje su lokiri. Kako bre? Juuu, nešto se dešava, brate. Juuu, nešto se dešava. Okej, okej, stalo je, čekaj. Kodovi. Delisle 8958, Delisle. Ej, taman, taman. 8, 9, 5. Brutalno. Ne možemo da pokupimo. Jel treba se healem, brat? Jel treba se healem? Ne moram. Rekao da sam bio povređen možda. Bacit ćemo ovu granatu da pokupim ovaj volan. A dođi. Dođi. Imam 2 metka, brate. Aj dođi. Oooo! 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 O! O! Ljudi, ja još ovo aktiviram i gasim ovo za prvu epizodu. Usro sam se, gotovo, kraj, znači nije mi dobro. Vrti. Otvorilo se ovo čudo. Jel' ovdje beše? Ovdje. Zatvaraj. Ljudi, meni nije dobro, iskreno. Iskreno sam se baš fino u kaki ugađao od straha, ali ovdje ćemo morati da napravimo pauzu, jer jedva čekam da izbacim drugu epizodu koja će izaći naravno uskoro i na sam kanal. Do tada bacite like, bacite subscribe ukoliko se svidjela ova prva epizoda. Uživajte mi, vidimo se drugi put. Ćao!